Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pred vama i još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Arije pod zvijezdama oduševile Kaštelane. Glazbeno-poetska večer u Kaštelukšiću. Filmske projekcije u organizaciji turističke zajednice grada Kaštela. Tradicionalni koncert Arije pod zvijezdama i ove godine oduševio Kaštelane. 12. po redu manifestacija ove se godine održala na Brcu u Kaštel Novom. Ni ovogodišnje Arije pod zvijezdama 12. po redu nikoga nisu ostavile ravnodušnim. Publika je tako prošlog četvrtka na Brcu u Kaštel Novom imala priliku čuti sopranistice Antoniju Teskeru i Anu Zebić-Kostel, mezosopranisticu Doru Jane Klarić te baritona Marina Čargu, a sve uz klavirsku pratnju pijanista Zorana Velića. Ovo je već otprilike 12. godina, ja mislim da imamo ovaj tradicionalni koncert Arija. Ove godine, znači, tu smo ja, Ana Zebić, tu je Dora Jana Klarić, Marin Čargo i naš klavirista Zoran Velić. Arije pod zvijezdama i ove godine organizirala turistička zajednica grada Kaštela. Naše Arije pod zvijezdama, koje smo onako stidljivo započeli prije 12 godina sa našim snagama kaštelanskim, Antonijom Teskerom, sopranisticom iz Kaštel Staroga i Janom Zebić, sada već Kostel, sa stalnim boravkom u Zagrebu, ali isto iz Kaštel Staroga, i svake godine sa nekim novim prijateljima, izvrsnim, mladim pjevačima klasične glazbe, izvrsnim mladim umjetnicima, tako i večeras još jedan predivan koncert i tradiciju naravno nastavljamo. Prvi dio bio rezerviran za malo ozbiljnije opere, dok su drugim dijelom dominirale malo opuštenije za šire mase. Nekako već standardni naš program, u prvome dijelu ćemo imati malo ozbiljnije operne, znači arije, u drugom dijelu malo jedan opušteni program, onako za sve. Ove godine koncert je zbog tehničkih poteškoća premješten sa svoje stare lokacije na igrišu na Brce u Kaštel Novi. Arije pod zvijezdama završile su izvedbom tradicionalne pjesme Ta divna splitska noć. Glumci i glazbenici iz Hrvatskog narodnog kazališta u Šibeniku gostovali su u Kaštelukšiću u sklopu manifestacije Legenda o Miljenku i Dobrili, gdje su izvodili glazbu i govorili stihove Arsena Dedića, ali i drugih hrvatskih i stranih pjesnika. A
Arsenov Feral projekt je posvećen Arsenu Dediću, nastao po ideji ravnatelja HNK u Šibeniku Jakova Bilića. Program je namijenjen publici koja voli poeziju, šansonu i profinjenu glazbu. Ovoga puta Arsenov Feral stigao je u Kaštela, točnije u Kaštel Lukšić. Više od 60 ferala smo odigrali, a nisam siguran da smo ikad bili u ljepšem ambijentu i vjetrovitijem, da budem ovako iskren odmah na početku. Pa evo, već nekoliko godina Hrvatsko narodno kazalište u Šibeniku, zapravo kad je Arsen umro, onda smo nekako promišljali kako, na koji način obilježiti Arsena, ali ne nakon da to bude jednu večer ili jedan dan, bilo da je rođenje ili obljetnica smrti, nego da nekako to probamo trajnije obilježavati. I počeli smo tako malo onako po šibenski, polako, stidljivo, kako će to nekako funkcionirati, pogotovo danas vremenu kada poezija nažalost više nije nekakav mainstream, kako je to danas popularno reći. Međutim, evo, mi ovih nekoliko godina sa ovih više od 60 ferala držimo se one Arsenove "drugima dajte arene, a nama nakon one", ono nekoliko koliko ih zanima naš zanat, red šansone, red lijepe pjesme, red Arsena. Međutim, Arsenov Feral je zapravo naziv programa, a tu ima i Arsena i svih onih nekih drugih pjesnika, autora, kantautora na koje se Arsen pozivao, bilo da su naše neko domaće pero pjesničko, bilo da je izvana, tako da je to jedna kombinacija i nikada nije isti. Uvijek nekako mi vrtimo ovisno o prostoru gdje se nalazimo, mijenjamo i šansone, odnosno ove glazbene brojeve, kao i poeziju koju govorimo, tako da je to uvijek nekako kombinacija i uvijek se dogodi da nekako mi planiramo to nekih sati, 15 sati, 20, a rijetko kad izađemo manje od 2 sata, jer ljudi su željni toga žanra, toga na nekom kazališnom tržištu nema. I očigledno to, ajde, što bi rekao Arsen, da ga citiram, ovo naše nedjelo ipak izgleda nešto drži vodu kad nas zovu. U lockdownu smo imali neku, svi, dakle, tu neku umjetničku potrebu da ipak nešto, dakle, radimo, da moramo raditi. Tako da je taj, zapravo u ovoj sadašnjoj formi Arsenov Feral, naprosto nastaje ste neke glumačke, umjetničke potrebe da neki dio, dakle, vlastite duše damo publici, i mi smo to snimali cijelo vrijeme. Nakon toga se naprosto dogodilo da su ljudi to jako gledali na YouTube-u ili kako li se već zovu svi ti kanali. I kad je prestala korona i lockdown, mi smo naprosto počeli dobivati pozive iz evo sad već onako mogu reći kompletno iz cijele Hrvatske. On je promjenjiv. Promjenjiv je u nekom smislu da jako puno govorimo i Arsena i tako dalje. Međutim, eto, večeras smo promijenili jer smo tu di jesmo. Tako da smo pored Arsena večeras ćemo govoriti ljubavnu poeziju. I naši glazbenici, umjetnici će izvoditi neke od Arsenovih hitova ljubavnih i ovaj neke strane skladbe. Pa, prošle godine smo imali neke razgovore sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Šibeniku na temu ljubavi. Evo, gospodin Jakov je predložio Arsenov Feral koji je vrlo prilagodljiv po tom pitanju, jer Arsenove pjesme ponajviše su ipak ljubavne. Tako da u suradnji s njima, u dogovoru s njima, probrali smo jedan onako lijepi splet ljubavnih pjesama, ne samo Arsena, nego i drugih pjesnika. I to će sve skupa biti prožeto sa vrhunskom glazbom njihovih dragih suradnika, kazališta u Šibeniku, njihovih glazbenika. Tako da se nadam da će Kaštelani večeras imati priliku nešto vidjeti malo drugačije, a opet vrhunski, svjetsko i naše. Pohvalno je, ističe Bilić, što na Arsenove ferale pristižu i mladi. Što je nas na neki način iznenadilo, što je na neki način pozitivno, a to je činjenica da mladi ljudi dolaze. I mladi ljudi, recimo ovo neki srednjoškolski uzrast, dođe, posluša i ne ode, što je sigurno zanimljivo, da ipak ne moramo ih osuđivati da su baš do kraja ta neka smart generacija tableta, mobitela, Facebooka i ne znam čega, nego ipak očigledno ono nešto što je trajno, što je vrijedno, što je glumački rečeno točno napisano, ipak bez obzira na uzrast ili nekakav stupanj obrazovanja, drži vodu. I ono na što smo isto tako ponosni jest činjenica, s obzirom da mi imamo nekoliko varijanti tog Arsenovog programa, Arsenovog Ferala, danas se zapravo znaju pozvati ponovo. Tako da, ajde, drži vodu, da opet tako kažem.
taksisti koji nas nisu voljeli i cvjećarke koje jesu. Poslije ljubavi ostaje povrijeđena sujeta. Poslije ljubavi ostaju drugi ljudi. Publika je tako imala priliku čuti bezvremenske Arsenove i Gabine hitove poput Pamtim samo sretne dane, Kuća za ptice, Tvoje nježne godine i Odlazak. Ostavi mi barem nešto, da mi sjeća da si nekad bio moj. Ostavi mi. U sklopu ovogodišnje manifestacije Legenda o Miljenku i Dobrili proteklo su se tjedna održale besplatne filmske projekcije koje je turistička zajednica grada Kaštela organizirala uz podršku Dalmeša Film Festivala. U predivnom ambijentu Dvorca Rušinac prošlog su tjedna održane dvije filmske večeri. Prve večeri posjetitelji su imali priliku pogledati polusatne kratke filmove po izboru Dalmeša Film Festivala, nakon čega je uslijedila projekcija filma Najgora osoba na svijetu. Drugog dana gledatelji su uz kratke filmove mogli uživati u ljubavnoj drami iz 1993. godine naziva Na kraju dana. U Rušincu u prekrasnom ambijentu imamo znači program koji traje dva dana, znači gdje će gledatelji moći pogledati prekrasne dugometražne ljubavne filmove, tako će moći pogledati kratkometražne filmove, a ujedno treba još napomenuti da ti kratkometražni filmovi i njihovi redatelji i njihovi producenti ujedno su i posjetili naš filmski festival. Što se tiče sami Kaštela i same lokacije i zapravo ljubavne teme, zapravo imamo, vamo reći, jedan izvanredan produkcijski dio, odnosno točnije znači lokacijski dio, znači osim samoga Kašte Lukšića i samoga dvorca Rušinac, tu imamo i dvorac Vitur i zapravo to su lokacije koje se ne trebaju studijski raditi, nego su na već spremne možda za ozbiljna snimanja. Naravno, redatelji i producenti su zainteresirani za te lokacije, a scenarij za igrani film već je, amo reći da jednim dijelom i postoji, ali nama je cilj kao i festivala, kao i same Hrvatske, Hrvatskog audiovizualnog centra, zapravo radi taj projekt u suradnji, jer sama ta prošlost, te priče zapravo doseže čak i do Italije, tako da imamo jedan kontakt koji je vezano za naš film u Italiji, ali kako se film stvara duže vremena, potrebno se dobro organizacijski pripremiti. Lokacije su nam već tu, tako da možemo napraviti jedan kvalitetan hrvatski film. S obzirom da se radi o rekonstrukciji znači prošloga vremena, praktički sami filmovi koje se u današnje vrijeme snimaju, a filmovi koje govore o prošli su izuzetno skupi filmovi i oni se moraju raditi u koprodukciji. Postoje zainteresirane stvari, ali kažem, prije svega ova stvar mora biti organizirana na papiru. Mi smo već imali koprodukciju sa Italijom, ali na drugim projektima, tako da ovaj projekt razvijamo i on se razvija i nema sumnja da će on jednoga dana zapravo biti prikazan i da će biti novi hrvatski igrani film. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednoj kronici grada Kaštela. Do sljedećeg gledanja, srdačan pozdrav!